Danas da nam je kreditna rating agencija Moody's sinoć povećala kreditni rating uz pozitivne vijesti iz prethodnih nekoliko dana, a to je da nam je u srijedu već kreditni rating povećala i agencija Fitch, u četvrtak je to učinila agencija Standard & Poor's. Sinoć smo dakle dobili još jednu pozitivnu vijest, Moody's nam je povećao kreditni rating za 2 stupnja, sa BA1 na BAA2. U tom kontekstu možemo reći da su i rating agencije prepoznale pozitivna kretanja. Dominantno naravno je povećanje kreditnog ratinga uzrokovano ulaskom Hrvatske u eurozonu, odnosno prihvaćanjem eura kao službene valute. Na taj način će doći do eliminacije tečajnog rizika, odnosno valutnog rizika, doći će i do eliminacije nekih likvidnosnih rizika u kontekstu dakle našega javnog duga, portfelja javnog duga koji je dominantno bio denominiran u eurima. Isto tako u ocjeni rating agencije ističu kao pozitivne naravno efekte, odnosno učinke i političku stabilnost, isto tako i stabilnost institucija, posebno u okviru ulaska u dakle eurozonu i jednog rekordno kratkog, rekao bih, zadržavanja u tečajnom mehanizmu ERM2, dakle sve druge zemlje koje su preuzimale, odnosno prihvaćale euro, su se znatno duže zadržale u tom tečajnom mehanizmu. Ono što još možemo istaknuti je da kada govorimo o drugim zemljama članicama EU, po rejtinzima Fitcha i Standard & Poor'sa, 7 zemalja članica EU ima kreditni rejting koji je niži od Republike Hrvatske. Dakle, to su Italija, Portugal, Grčka, Cipar, Rumunjska, Bugarska i Mađarska. Tako da doista evo svjedočimo lijepim vijestima, one će se svakako odraziti i na troškove zaduživanja države. Isto tako u svojim izgledima agencije ističu da su oni stabilni, isto tako ističu i mogućnost povećanja eventualno kreditnog rejtinga ukoliko nastavimo ostvarivati dobre makroekonomske rezultate, ukoliko nastavimo dakle sa potencijalom rasta, očuvanjem potencijala rasta kojega imamo i isto tako smanjenja udjela javnog duga u BDP-u. Dakle, morate biti svjesni činjenice da je Hrvatska zemlja u kojoj 20% BDP-a sa svim onim i neizravnim učincima čini zapravo turizam. U vrijeme turističke sezone je apsolutno, rekao bih, nerazborito u značajnijoj mjeri nego što je to do sada učinjeno, smanjivati trošarine i smanjivati PDV zbog toga što dobar dio tog PDV-a i tih trošarina plaćaju naši gosti. Što se tiče nekakvog fiskalnog prostora koji ćemo osigurati u ovim vremenima, njega ćemo upravo koristiti u onim vremenima u jesen kada očekujemo da će nam biti nešto teže. Hrvatska je dakle demokratska država, imamo otvoreno tržište, cijene se na tržištu uglavnom formiraju dakle otvoreno putem tržišnih mehanizama, ponude i potražnje. Povećanja dakle, cijena u sektoru turizma očito su rezultat činjenice što su pojedini poduzetnici prepoznali trenutak kada zbog značajnog priljeva gostiju i posebno gostiju sa višom kupovnom moći mogu istaknuti takve cijene koje je netko spreman platiti i ja tu ne vidim ništa zapravo sporno. Znamo svi da su neke destinacije manje atraktivne, neke više. Tako da ja mislim da je taj nekakav miks turističke ponude u Hrvatskoj dovoljno širok da se apsolutno svi mogu prilagoditi i ugodno provesti svoje ljetne praznike. Rekao sam već, dakle, cijene se u Hrvatskoj formiraju na slobodnom tržištu i za sada ne bih govorio nekakve detalje dakle, dalje u tome kontekstu. Ako mislite, i o tome je bilo u nekoliko navrata zapravo riječ, da bi se možda trebalo razmisliti o nekakvom ograničavanju cijena hrane i tako dalje, ja za sada zapravo ne vidim tu bojazan, ali ukoliko se inflacija drastično poveća, sve mogućnosti su naravno otvorene. Koji je to prag onda, kada biste razmišljali o tome? Biće to obaviješteni o tome, pravovremeno, ne trebate se ništa. Kolega Krstić, dobro.